sigurnim rukama, temelji se na tri stupa. Obnova, obnova i obnova. Obnova Zagreba od potresa, obnova Imunološkog zavoda kao naša borba protiv pandemije i obnova sustava i vrijednosti u gradu kojem desetljećima caruju nepotizam i korupcija. Među mojim prvim potezima bit će stvaranje preduvjeta i provedba četiri velike uštede direktno usmjerene prema građanima grada Zagreba. 4% poena niži porez, prirez u ovom mandatu, 4% poena niži prirez u sljedećem mandatu. 10% niža cijena vode, 10% niža cijena komunalne naknade i 10% niža cijena parkinga u gradu Zagrebu. Naravno da to neće biti sve, jer prva stvar koju kao riječnik naučiš je da ljude moraš slušati. Slušati i nuditi im stvarna rješenja. Zato će jedan od mojih brzih i učinkovitih poteza biti da novac građana koji se sliva u gradski proračun ostaje građanima grada Zagreba. Neće više biti nenamjenskog trošenja naših novaca za sponzorstva u raznim gradovima, ustanovama, pojedincima izvan grada Zagreba. Jer dok god zagrebački vodovod puca po šavovima, gradonačelnik je taj koji nije moguće da on ta sredstva daje drugima. Sredstva Zagrebčana ostaće u Zagrebu. Također očekujem da dotok novca iz europskih fondova mora biti ubrzan, kako za obnovu grada Zagreba, tako da i za unapređenje rada i življenja građana grada Zagreba. Sramota je da je Zagreb na začelju po povlačenju sredstava iz europskih fondova. U ovom 2021. napuhanom proračunu predviđa se da iz europskih fondova će se prikupiti negdje otprilike oko 1 milijardu kuna. Moj program ide za time da iz europskih fondova prikupimo najmanje 4 milijarde kuna, dakle trećinu proračuna. Ne želim građanima prodavati maglu, kao što je uobičajeno u svim izborima, jer ljudi vam mogu vjerovati i hoće vam vjerovati kad su sigurni da govorite istinu i da ljudima govorite ono što mislite napraviti. Ljudi žele Zagreb u sigurnim rukama. Vjerujte mi, naša metropola, naš grad Zagreb je ranjen i trebat će mu smislen, brz i transparentan oporavak. Međutim, kada se razni interesi isprepletu, rezultat su obećanja, galama, vika, a iza toga se kriju vlastiti interesi, vlastiti probitak. Neki se cijepe preko reda, neki kradu, a neki dobivaju ugovore zato što su prijatelji sa gradonačelnikom. U zagrebačkom hodniku možete raditi samo ako ste stranački drug, roditelj, prijatelj ili rođak. A kompetentnost, iskustvo, znanje, to nije bitno. Bitno je da ste nečiji. To nije moj Zagreb. To je ono što želim da u Zagrebu više ne bude. Ja nudim promjenu paradigme. Moj Zagreb je grad u kojem će građani biti na prvom mjestu, jer ako slušate građane, onda oni najbolje znaju što njima treba u njihovom kvartu, u njihovoj ulici. I zato biti ću gradonačelnik koji sluša i nudi rješenje. Biću gradonačelnik za koga možete reći da je Zagreb u sigurnim rukama. I bit ću gradonačelnik koji će svo svoje iskustvo, znanje i sposobnosti
staviti za dobrobit građana grada Zagreba. Stranica koje niko ne čita i u kojima ne stoje ništa. Ovaj program pisao sam sam sa građanima i stručnjacima i obećajem, neću se vezivati lancima i raditi aktivističke performanse, nudit ću realna rješenja i slušati ću građane grada Zagreba. To je 4% poena manji prirez u prvom mandatu, 4% poena manje u drugom mandatu, 10% manja cijena vode, 10% manja cijena komunalne naknade i 10% manja cijena parkinga. To je ono što direktno nudim građanima grada Zagreba. Nadalje, smanjit ću broj zaposlenih u gradskim službama prema nekoj trenutnoj procjeni negdje otprilike 30% viška u gradskoj upravi. Nije normalno da grad London, koji ima 8 miliona stanovnika, ima 1000 ljudi u gradskoj upravi, a da grad Zagreb, koji je 10 puta manji, ima preko 3000 ljudi u gradskoj upravi. Treba ponuditi potpuno besplatno svim startupovima. Ukinut ćemo komunalne doprinose za IT kampuse i inkubatore. Sve ovo radimo kako bi se ovaj grad oživio i razvio i postao predvodnik hrvatskog gospodarstva u 21. stoljeću. Grad Zagreb mora biti motor razvoja Hrvatske. Predviđamo da u svim školama svi učenici slabijeg materijalnog stanja imaju pravo na besplatan školski obrok. A starim građanima obećajem da ćemo kroz izgradnju domova i pravedniju raspodjelu socijalne pomoći osigurati im dostojanstveno starenje i uživanje u onoj zadnjoj fazi svog života. Malih do ovih naših seniora obuhvaća i sve ono što je vezano uz promet grada Zagreba, što je vezano uz sam ekonomiju, zelenu ekonomiju, razvoj grada Zagreba i ono što je najvažnije, nudi vam potpunu, jasnu, transparentnu podjelu i raspodjelu novca u proračunu. Vašeg novca, dragi.